Ako vam se čini da vam ništa ne ide od ruke, život vas zapravo želi nečemu naučiti. Ovo su tri načina na koji nas upravo uči. Prvi način su pravilnosti ili obrasci u našem životu. Ako nas je, na primjer, strah od samoće, uvijek će nam se desiti da nas ljudi ostavljaju. Ili smo zatvoreni, tvrdoglavi, pa nas život stalno suočava sa nedaćama kako bi se otvorili ili osvijestili vlastitu tvrdoglavost. Ako se ne želimo sami osvijestiti, život će to napraviti za nas. Tako nam život daje priliku da nadvladamo vlastite slabosti. Drugi način su slučajnosti. Uprava zna što nam treba u tom trenutku i pobrinut će se da je to dobijemo u život. No na našoj svijesti, savjesti i hrabrosti je da li ćemo ih prepoznati kao nešto važno i što ćemo napraviti sa tim slučajnim događajima i susretima. I treći način su događaji za koje ste sigurni da su poruka, cijena ili posljedica neke od vaših prijašnjih akcija ili neakcija. Kako? Pa tamo gdje nalazite na najveći otpor u sebi, tamo je najveći prostor za rast, odnosno za tumačenje poruke. Agresivni ego će najčešće dobiti poruku neka utiša svoju sebičnost, a pasivni ego neka se zauzme za sebe. Sve naše slabosti moramo iskusiti i prevladati sami kako bi naša duša sazrela. Nothing, nothing.